Božji blagoslov svima, dobrodošli na kanal Vojnik sreće. U znak podrške pretplatite se na kanal. Marina poruka. Čovječanstvo je bolesno. Pedro Regis, Brazil, 3. svibnja 2022. godine. Draga djeco, ja sam vaša majka i došla sam sa neba da vas odvedem svome sinu Isusu. Čujte me. Nemojte živjeti izolirano od molitve. Čovječanstvo je bolesno i samo će se snagom molitve dovesti do istinskog oslobođenja i spasenja. Vi ste u svijetu, ali ste vlasništvo Gospodnje. Božiji neprijatelji će se truditi da izazovu pustoš. Plan neprijatelja je učiniti da se crkva čini sve ujedinjenijom sa svijetom. Pazite da ne budete prevareni. Savijte koljena u molitvi i tražite snagu u Euharistiji. Otvorite svoja srca i prihvatite evanđelje moga Isusa. Oni koji ostanu vjerni do kraja bit će spašeni. Nemojte se obeshrabriti, uvijek ću biti sa vama. Ovo je poruka koju vam danas dajem u ime Presvetog Trojstva. Hvala vam što ste mi dopustili da vas još jednom sretnem ovdje. Blagoslivljam vas u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ostanite u miru.